1974. u časopisu Nature objavljeno je istraživanje američkih kemičara Rowlanda i Moline. Oni su postavili teoriju da se spojevi klorofluorougljika, nama poznatih kao freona, spajaju sa sunčevim zračenjem i razgrađuju u stratosferi, uništavajući velik broj molekula ozona, odgovornog za upijanje nekih valnih duljina ultraljubičastog zračenja. 2 desetljeća poslije za svoj će rad zajedno s Nizozemcem Crutzenom dobiti Nobelovu nagradu. U Sjedinjenim državama odmah nakon objave članka pokrenuta je savezna istraga. 1985. njihov je rad potvrđen otkrićem rupe u ozonskom omotaču iznad Antarktike. Još od kasnih 70. godina primijećeno je da su koncentracije stratosferskog ozona iznad Antarktike počele naglo padati, a ozonska rupa postajala je sve veća. Manje ozonske rupe počele su se pojavljivati i iznad Arktika i Tibetske visoravni. Problem više nitko nije shvaćao olako jer bez ozonskog omotača život na Zemlji ne bi bio moguć. Njegovo oštećenje dovelo bi do porasta broja oboljelih od raka kože, te štete na usjevima i morskom fitoplanktonu. Prema tadašnjoj stopi uništavanja ozona, cijeli ozonski omotač na planetu nestao bi do 2050. Bečka konvencija za zaštitu ozonskog omotača pozvala je na međunarodnu suradnju i ovlastila program Ujedinjenih naroda za okoliš da postavi temelje za međunarodni ugovor kojim bi se zaštitio ozonski omotač postupnim ukidanjem proizvodnje brojnih tvari koje su odgovorne za njegovo oštećenje. Ugovor je sklopljen u rujnu 1987. u Montrealu u Kanadi, a na snagu je stupio 1. siječnja 1989. Uz Bečku konvenciju, Montrealski protokol postaće prvi univerzalno ratificiran ugovor u povijesti Ujedinjenih naroda i jedan od najuspješnijih ugovora svih vremena. Zahvaljujući brzoj reakciji, jer prošlo je samo 14 godina od uočavanja problema do međunarodne akcije, klimatske projekcije pokazuju da će se ozonski omotač vratiti na razinu iz 1980. u drugoj polovini 21. stoljeća.